Primi i usliši po Kristu svome Sinu Gospodinu. Amen. Oh.
Gospodina našega Isusa Hrista. Kad se dragovoljno predao na muku, on uze kruh, tebi zahvali, razlomi i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše, uze kalež, odmah i zahvali i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i pijte iz njega svi, ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na opuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Sva kraća i slava
pomoću Boga milosrđa budemo slabi i slobodni od grijeha i sigurni od svih nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak spasitelja našega Isusa Hrista. Jedno Tvoje je kraljevstvo i slava i moć i vjekove. Gospodine Isuse Hriste, i si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve, daruj mir i jedinstvo, kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vjeku vjekova. Amen. Mir Gospodi i od vas da sva. Gospodine, nisam dostavljena, ne vidješ potporu moju, nego samo respiriraj.